uvijek zanima to nešto, neko autoreferencijalno polje. Puno više možda nego nekakva vanjska metodologija ili neka obstrukcija nekakvog procesa ili nekakva jaka ili snažna struktura koja se prati na osnovu tog koncepta ili strukture stvarati nešto. Nekako više zanima ta, ajmo reći možda bi to bila intuitivna dramaturgija procesa, nekakav moj intuitivni put koji se uvijek, da prolazi uvijek kroz mene. Čak na nekoj vrlo vrlo subjektivnoj razini. Uvijek me se mora nekako doticati iznutra. I ako je neka tema koja je izvana, pokušavam vidjeti što je ona, kako se ona implementira kroz mene i na koji način onda može preći u tu izvedbu ili, ili u nekakvu koreografiju. Heroine su možda nastavak sola Mića koji je nastao i bio izvođen na platformi mladih koreografa, gdje sam se bavila nekako pitanjem odnosa između urbane i ruralnog ženskog identiteta. Proces rada na heroinama ušla sam kroz zapravo koreografsku radionicu Nikoline Pristaš, korpozicije, gdje smo, znači, na poziv Nikoline sudjelovali u jednom zajedničkom dijeljenju procesa i razgovorima o mogućim načinima i metodologijama rada i različitostima u radu pozvanih autorica i koreografkinja, koje su bile isto tako sve žene. Nekako pitanje ženskog identiteta je nešto što je ono mene uvijek zanimalo. Uvijek me je zanimalo na koji način to mogu produbiti i na koji način ispitujem i sebe i svoju vlastitu poziciju unutar kako društvenog života, tako i kazališnog, jer su naravno povezani. Ono što je bilo zanimljivo u procesu heroina je da prvo su nastali stihovi koje sam uglazbila, te u jednom jako zanimljivom i dugačkom procesu sa Adamom Semijalcom stvorila, znači, cijelu glazbenu strukturu, zapravo soundtrack predstave. I na osnovu tog soundtracka sam išla raditi na fizičkim materijalima koji jesu povezani sa ženskim osobama koje su ili imaginativne ili zapravo neke koje ja poznajem, koje su sa mnom dijelile određene meni važne trenutke, kako u radnom prostoru, tako i nekom privatnom prostoru. She's got skin full of sprinkles. She's got skin full of sprinkles, like snow in the water. Izvođač je postupio na najbolji mogući način. Izvođač je postupio na najbolji mogući način. Da li sam je neki predmet od plastike? Da. Da li se mene baca? Možeš se baciti. Mogu se baciti.
zapravo sve, ajmo reći, grupe ili ljudi s kojima sam ja surađivala su ono definitivno ostavili traga nekako i u načinu mog promišljanja, pogotovo što se tiče same metodologije rada i pristupa ono, stvaralaštvu ili kreaciji nekog materijala, i prije svega ono, mislim, prijateljstvo. Prijateljstvo koje uvijek ostaje nakon tog rada kao nešto što je iznad svega ovoga. Kako je Prostor Plus preuzeo od eks10 Warp model, znači večeri autorskih radova i performansa, i dvije godine za redom radili smo na principu da autori stvaraju svoje materijale, te mogu pozvati nekoga od mentora da im koučaju ovaj proces, pomažu nekakvim odlukama i suportiraju nešto što rade. I te treće godine odlučili smo, zapravo je vrlo zanimljivo, pozvati nekog trećeg koji će raditi sada sa svima nama zajedno. Zapravo ta grupa poslala je zamolbu OOUR-u da sa nama naprave kazališnu team building predstavu. Dio procesa je bilo ono pitanje koje smo si onda, koje nam je i OOUR nekako, ajmo reći, dobacio, je bilo pitanje, ok, ono, što smo mi u ovoj Rijeci, na koji način možemo se kao grupa dalje razvijati i napraviti nekakve, znači, nove načine, nove modele funkcioniranja i želimo li uopće dalje kao grupa funkcionirati, konfrontirati se jedni sa drugima i što uopće mi značimo ovom gradu, što značimo kao dio kulture i umjetnosti ovoga grada. Dosta smo, znači, pokušali provocirati i sebe i time na neki način tu neku svojevrsnu provokaciju prenijeti u neku fantaziju i fantaziju zapravo te izvedbe same. Ovo djelatnik u kulturi odrazi rađenje na platformu Sjevernom Jadranu. Ovo nas, ovaj par šalje raditi na platformu Sjeverni Jadran jer nema kruha u plecu. Ovo je riječna scena. Ovo je majka suvremena plesa, ovo je Mila majka, a ovo su djeci suvremena plesa. Ovo je Broš, a ovo je Kariš. Ovo je stvarno Broša. Kojeg? Wow! Zadnja predstava koju sam radila, Ljudi memoar, prvobitno je nastala kao slijed zadataka za projekt Task, koji je bio izveden na platformi HR prošle godine. Task je zamišljen kao projekt gdje jedan autor ili koreograf zapisuje slijed zadataka koji se tiskaju u obliku časopisa, daju se mlađim i iskusnijim umjetnicima da bi od toga napravili 20-minutnu izvedbu koja je svojevrstan odgovor na taj zadatak. Da, ja sam dobila zadatak da napišem zadatke. To sam i napravila. I onda odlučila zapravo da bi bilo zanimljivo vidjeti što bi ja sada sa tim zadacima koji sam nekim drugim znači ljudima poklonila,
Ljudi memoar su zapravo komemorativna mjesta, znači mjesta nekih zajedničkih sjećanja ili kolektivnih sjećanja koje obilježavaju neki trenutak u povijesti. Ono što mi se činilo zanimljivo je pitanje ono individualnog sjećanja ili zašto je individualno sjećanje puno manje važnije od tog kolektivnog sjećanja. Htjela sam na neki način obilježiti to individualno sjećanje kao jednako pravno, jednako važno nekakvom društvenom ili kolektivnom sjećanju. Sjećanje kao takvo je zapravo moj nekakav, ajmo reći, mali rezime nekakvog više od 15 godina rada, nekakvih mojih vlastitih sjećanja na izvedbe, na rad, na ljude, na proces porađanja nečega, nekog proizvoda. I zapravo, mislim, sjećanje kao takvo je najviše i povezano sa kazalištem, jer svi se mi zapravo sjećamo onoga što smo pogledali i vidjeli, predstava koju smo vidjeli, izvedba koju smo vidjeli. Svaki put kada se mi prisjećamo, svaki put je ta slika kompromitirana i zapravo mi nemamo fajlove za sjećanja, nemamo mjesta gdje se sjećanja prezentiraju. Mi svaki put nanova kada evociramo nešto, stvaramo novu sliku toga. Pitanje moje je na kraju što ja ostavljam sljedećoj generaciji i koliko odgovornosti snosimo da trebamo ostaviti nešto što će sljedeća generacija preuzeti. She's got skin full of sprinklers. She's got skin full of sprinklers.